Ja sam u tekvondo od 1968. godine, nije pristojno reći, ali od 1968. godine. Bio sam i borac i trener i selektor, osvajao sam svjetske medalje. Ali nikada, apsolutno nikada u svom životu nisam bio tako ponosan što pripadam tekvondo u Hrvatske kao ovih zadnjih 7 dana za vrijeme trajanja svjetskog prvenstva. I ne samo ja, nego svih 15.000 članova Hrvatskog tekvondo saveza i sve stare generacije tekvondo boraca koji mi se svaki dan javljaju, izražavaju veliki ponos, a na vas su svakako ponosna je i sportska zajednica Hrvatske, kao i svi ljubitelji sporta. Ako pogledamo samo podatak koji je predsjednik Svjetske tekvondo federacije dr. Cho rekao, da svijet ima ukupno, Svjetska tekvondo federacija, da ima 216 država koje su članice, plus jednu koje su izbjeglice, to pokazuje kolika je masovnost ovoga sporta i zapravo što predstavlja hrvatski rezultat. Biti drugi ekipa na svijetu u muškoj konkurenciji, treći u ženskoj konkurenciji, biti samom vrhu svijeta. Pa ja imam više možda 40-50 poziva od Američke države, Australije, Izraela, iz cijelog svijeta koji samo kažu jednu rečenicu. Hrvatska treba biti ponosna na rezultate i ljudi koji su obilježili hrvatsku povijest. Prvo bih željela čestitati vam u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, naravno svoje osobno ime. Ovo je ogroman uspjeh koji ste vi ovdje postigli, povijesni uspjeh kao što su rekli i gospodin Nobilo i gospodin Primorac. Izuzetno mi je drago i stoga bih voljela i čestitati i jednom posebnom klubu, klubu Marjanu, koji je stvarno, kad vidimo koji je to rasadnik vrhunskih sportašica i sportaša, stvarno odličan uspjeh. Nastavite tako i dalje, Vlada Republike Hrvatske će nastati i dalje biti uz vas, podupirati vas. Ispisali smo povijest i nakon dugih 16 godina, nakon što nismo imali hrvatsko zlato u tekvondou, nakon gospodina Filipa Agrgića, to ja sam uspio svoj to zlato za našu lijepu zemlju. Mislim da ovo nije naša granica, definitivno, da ovo nije sve što možemo, da možemo pokazati još, jer ova ekipa je bila obećavajuća i na pripremama i sad smo to pokazali, to mi je jako drago, ponosna sam i mislim da to možemo pokazati već uskoro na ovim sljedećim turnirima koje imamo ovaj mjesec, tako da nema stajanja.